Iz svoje baze u Svetom Martinu na Muri nogometaši Osijeka otputovali su u Radence, slovenski gradić u kojem je rođena čuvena mineralna voda Radenska, kako bi odmerili snage s Bohemiansom prošle sezone, četvrtom momčadi češkog prvenstva. Bez kapetana Mihajla Žapera, ali i Adriana Leona Barišića, koji se tek priključio ostatku momčadi, trener Stjepan Tomas priliku je ponudio trojici debitanata, Brazilcu Gedesu, Grku Evangelovu i Ukrajincu Drambajevu, izrotirao više od 20 igrača i na kraju upisao pobjedu. Iako nije bilo lako s čvrstom i iskusnom češkom momčadi, predvođenom 42-godišnjim kapetanom Jozefom Jindrišekom. Već u drugoj minuti zaprijetili su Česi, no u bloku se iskazao novi igrač Gedes. Mijo Caktaš potpisao je prvu osječku priliku, oto je loptu i sjurio se prema golu u 8. minuti, no nije pucao dovoljno dobro. Kakav je u defenzivnim zadacima, još jednom je Renan Gedes pokazao u 14. minuti, kad je zaustavio udarac Jana Kovarika. Nakon pola sata igre zaprijetio je osječkom golu i Adam Janoš, no otišlo je to pokraj vratnice. A u 34. minuti bilo je svega, da bi na kraju došlo i do vodstva Bohemiansa. Prvo je išao ubačaj, pa izbijanje lopte, pa promašena lopta, pa pogođena vratnica i na kraju pogodak Matjaža Kozaka glavom iz blizine. U tom trenutku zasluženo vodstvo za češku momčad. Imao je Osijek do poluvremena još dvije situacije, no u 36. minuti neprecizno je bliži kut gađao Kristijan Lovrić, a u 42. Darko Nejašmić je za dijelić sekunde zakasnio na dobro ubacivanje Bukvića s desne strane. Marko Malenica imao je još malo posla u 44. minuti nakon neugodnog udarca Mužika, a na predah se otišlo sekundu nakon što je Mijo Caktaš zapucao veliku priliku nakon ubacivanja Nejašmića sa distance. Velik broj promjena na poluvremenu donio je Osijeku neku drugu energiju, u prvom redu u liku Kristijana Fučka. Momak s Grobnika prvo je u 47. minuti u šansu gurnuo Lovrića, no udarac nije bio dobar. 5 minuta poslije zaprijetio je s druge strane Jan Matoušek, no pucao je pokraj vratnice. Minuta je 58. evo opet Fučka. Udarac je snažan, ali ide ravno u vratara Valeša. A evo opet i Matoušeka u 61. minuti. Prošao je Fiolića, na stražnicu bacio Evangelova, pa pucao, ali Barišić je obranio. Već u sljedećem napadu stiglo je izjednačenje. Najlo Merović lijepo je prošao lijevom stranom kaznenog prostora i dao idealnu povratnu loptu za Domagoja Bukvića. Od 62. minute Osijek Bohemians 1-1. Međutim, egal je trajao samo 3 minute. Barišić je u ovoj situaciji zaplivao nakon ubacivanja iz kuta, Kadlec vratio u sredinu, a jedan stranac u češkoj momčadi, Slovak Erik Prekop, preusmjerio je loptu u mrežu. 10 minuta bilo je potrebno Osijeku da se opet vrati u igru, a ovoga puta glavnu ulogu preuzeo je Šime Gržan. Povukao je prema naprijed, dao loptu Špoljariću, pa je odmah dobio natrag i precizno pogodio za 2-2 u 75. minuti. Dugo već nismo vidjeli Kristijana Fučka, pa evo ga u 78. minuti s dobrim pokušajem s 20 metara. 2 minute potom posljednji put prijete Česi. Robert Hrubi pucao je dobro glavom, ali Marko Barišić reagirao je briljantno. A onda u 81. minuti opet Fučak. Projurio je lijevom stranom kao na motoru, dao povratnu loptu idealno za Filipa Živkovića, a Osijeko 16-godišnjak iz prve je to proslijedio u mrežu. Do kraja smo zabilježili još jedino pokušaj Amera Hiroša u 87. minuti, ali to je u principu bilo to. Osijek se namirio na dobrog, kvalitetnog protivnika, ali na kraju je odnio pobjedu 3-2.